Bego Birparići zvanično više nema podršku općinskog vijeća Banovići. Inicijativu o njegovom opozivu s funkcije načelnika izglasala je dvotrećinska većina koju u vijeću čini SDA. Opozicija je bila suzdržana. Navodni više milijonski deficit u općinskom budžetu samo jedan od razloga za opoziv, tvrde u SDA. Loša saradnja sa općinskim vijećem, dakle sa općinskim vijećnicima, određeni problemi koji se tiču dakle budžeta, javnosti određenih projekata, i određeni problemi koji su baš vezani za ono što je osnovno, a to je budžet općine Banović. Načelnik Birparić to negira. Optužbe ne stoje, ovo je znači jedna od rijetkih općina koja ima dobre rezultate, imali smo dobru saradnju, ostaje jednostavna zagonetka zbog čega ovo određene grupacije rade. Koje grupacije? Grupacije iz SDA stranke. Pomenuli ste navodno da ste imali neke prijetnje, ko vam je prijetio? Za sada je dovoljno ovih izjava. Sigurnosne prijetnje te prijetnje krivičnim progonom kao i prijetnje mobingom u Banovičkom rudniku gdje će Birparić nastaviti raditi uputio mu je saznajmo predsjednik općinskog odbora SDA Banovići Mirsad Kukić koji je pomoćnik direktora Banovičkog rudnika. O tim prijetnjima Birparić će obavijesti nadležne institucije. Kukić je na taj način želio izvršiti pritisak na Birparića da o svom povlačenju s te funkcije obavijesti i centralnu izbornu komisiju ne čekajući stavove kantonalnog i glavnog odbora SDA. Međutim, Birparić je to odbio, stoga će inicijativu o opozivu općinsko vijeće uputiti CIK-u koji bi trebao raspisati referendum u roku od mjesec dana. Nakon toga slijede vanredni izbori. Mirsadu Kukiću, osuđeniku za privredni kriminal koji je blizak Sulejmanu Tihiću, zasmetala je Birparićeva bliskost sa Safetom Softićem, kojeg je Kukić nedavno smijenio s funkcije predsjednika općinskog odbora SDA zbog njegove bliskosti s Bakirom Izetbegovićem. Datum referenduma odredit će centralna izborna komisija.